Assalamu alaikum i svako dobro svim gledalcima IML televizije. Ja sam Denis Beganović, predstavnik Bošnjačke nacionalne manjine za grad Crikvenicu. Dakle, nalazimo se u jednoj od perjanica hrvatskog turizma, gradu Crikvenici, koja je, kao i sve ostale sredine, našla se u jednom velikom izazovu. Dakle, kao što znate ili pretpostavljate, turizam je jedna od najbitnijih gospodarskih grana u Republici Hrvatskoj i normalno je da se cijela zemlja našla na velikom izazovu sa ovim trenutačnim stanjem koje vlada u svijetu. Dakle, što se tiče korone virusa, trenutno je napravljeno negdje oko 5000 uzoraka. Imamo 635 pozitivnih slučajeva, od čega je, Bogu hvala, 45 osoba uspješno izliječeno, te imamo 4 smrtna slučaja, nažalost. Grad Crikvenica, kao i sve ostale sredine, preventivno djeluje na suzbijanju korone, pa je tako grad sudjelovao u nabavci od 12.000 maski koje će biti podijeljene stanovništvu grada tijekom ovih dana. Po nalogu Ministarstva obrazovanja škole su do daljnjeg sve obustavljene i nastava se odvija isključivo putem interneta i televizijskih kanala. Što se tiče vjerskog života, po nalogu mešihata u Republici Hrvatskoj, sve vjerske aktivnosti su obustavljene ili, da tako kažem, odgođene do daljnjeg. Vjerski život je dakle sveden na minimum. U gradu Crikvenici postoji i vjerska skupina muslimana, odnosno džema Crikvenica, koji broji negdje oko 520 muslimana. To su većinom Bošnjaci i Albanci, ali i drugi narodi. Grad Crikvenica, kao i sve ostale sredine u Republici Hrvatskoj, je na neki način izoliran. Dakle, između svih gradova, odnosno lokalnih zajednica, postoje takozvani policijski punktovi kroz koje se može proći jedino uz posebne propusnice koje dodjeljuje grad u suradnji sa civilnim stožerima. Možda je bitno da napomenemo kako je stanje u trgovinama, jer vidim diljem Europe da su mnoge zemlje već lagano na neki način našli se i u problemima. Trgovine su trenutačno dobro snabdjevene, moraju se poštovati sigurnosna pravila, dakle moraju postojati sigurnosni razmaci pri ulasku u trgovine, kao i držanje obavezne distance unutar trgovine. Svi trgovački lanci, i veliki i manji, su obezbijedili dezinfekcijska sredstva, kao i plastificirane rukavice koje ste obavezni uzeti pri ulasku u svaku trgovinu. Ništa, ovo je period života koji niko nije mogao predvidjeti i moramo se lagano priviknuti. Do kad će trajati, to samo Allah dragi zna. Ništa, evo, uz nekoliko lijepih kadrova sa Kvarnera, šaljemo vam puno selama i pozdrava. Svako dobro domovinu, svako dobro Bosnu i Hercegovinu.